Lijep pozdrav, dragi moji. Danas ćemo razmišljati o najzanimljivijoj temi. Pretpostavljate da je riječ o ljubavi. Kako početi iz početka u ljubavi? Dakle, dogodi se prekid veze, dugogodišnje veze, dogodi se prekid braka i postavljamo pitanje zašto. Ima jedna pjesma od Žaka, samo nam je trebao razgovor. Komunikacija je najbitnija u ljubavi. I ljubav se mora iskomunicirati kroz poštivanje, kroz zajedničko odrastanje, kroz razumijevanje i druge stvari. Dakle, kad se već dogodi krah, da smo u emotivnoj krizi, emotivno smo uništeni. Međutim, dokazano je da slomljeno srce doista boli fizičkom bolju i da to nije nimalo bezazleno, ali treba i u tim situacijama početi s početka. Kako vratiti povjerenje u ljubav, u muškarca, u ženu? Kako vratiti povjerenje da se može dogoditi sreća, da možemo imati stabilnu vezu, da možemo imati sretan brak? Gdje pronaći te resurse, kako ih revitalizirati? Jednostavno, treba početi s početka. Načiniti novi korak prema novoj osobi, dozvoliti sebi nove emocije, nove susrete, nove radosti, nove početke. Možda će i to biti bol, ali opet ćemo početi s početka. Jer ništa nema smisla toliko kao početi s početka. Svoj život, svoju sreću, svoje planove, svoje opredjeljenja, svoj put. Dakle, ni kad se dogodi ljubavni krah, raskid braka, raskid veze, nerazumijevanje, nasilje i sve već što se može dogoditi u vezi i braku, ne smijemo odustati od toga da imamo pravo na osobnu sreću. Dakle, moramo prepoznati koja osoba s kojom možemo nastaviti dalje. Također, problem u tim počinjanjima iz početka u ljubavi je često idealiziranje druge osobe, zamišljanje kako bi ona trebala biti. Nema nas idealnih, postoje samo osobe koje znaju usrećiti druge. Dakle, birajte nekog kraj koga ćete moći vi biti ono što jeste. Također, druga osoba da može biti kraj vas ono što jeste, ono što je, a da se opet slažete. Dakle, svatko svoj na svoj način, a opet zajedno kompatibilno. Nemojte mijenjati druge, mijenjajte sebe. Jedino na što imate pravo promijeniti je promijeniti sebe, svoj karakter, svoje očekivanja, svoje emocije, svoje stavove i tako dalje. Dakle, i u ljubavi kad se dogodi lom, treba početi iz početka. Na koji način emotivno raščistiti sa prošlošću, sa neuspjesima? To je već malo dublji proces, ali i to se može na način da nađete metodu zacjeljivanja svojih rana. Hoće li to biti molitva, hoće li to biti neki odlazak psihologu, psihijatru, razgovor sa duhovnikom. Dakle, treba stare rane zacijeliti, jer samo ćemo ih prenijeti u novu vezu, novi brak. Moramo u novo ulaziti novi. Dakle, svaki put kad pređemo iz početka, i mi moramo biti iz početka novi, novi, spremni za novo. Nemojte nositi prošlost kao neku poputbinu, kao neku naslijeđenu stvar. Prošlost je tamo gdje je mjesto. Sada imate pravo birati.
birati iznova i krenuti iznova. Pišite i dalje koje teme želite slušati i lajkajte naše emisije i naš kanal. Lijep pozdrav i ugodan vikend.